Ova grupa volontera dostavlja pomoć žrtvama požara na otoku Mauiju. Iako su preživjeli požar, kažu da im je budućnost neizvjesna. Ne boli me srce za izgubljenim stvarima, nego zbog mog grada, ljudi koji su izgubili članove svoje porodice, prijatelje. Mnogo je onih koji su i dalje na zapadnoj strani otoka i na sjeveru, bez struje, hrane, vode. Vatra je uništila 1000 objekata, šteta se procjenjuje na 6 milijardi dolara. Vlada kaže da će neophodnu pomoć pružati u naredna 4 mjeseca. Želim biti iskrena. Ovo će biti veoma dug i težak oporavak, ali naši saveznici, državni i lokalni partneri rade danonoćno kako bi pomogli svima koji su pogođeni ovom katastrofom. Spasilački timovi koriste pse tragače kako bi pronašli preminule, ali raste nezadovoljstvo zbog neadekvatne inicijalne reakcije na požare. Kritičari kažu da se gubitak života mogao spriječiti. Imamo sirene po cijelom otoku koje su namijenjene za svaku hitnu situaciju bez obzira na to kakva je, a požar je hitan slučaj. Nijedna sirena nije se oglasila, niko nije upozoren. Sirene, kao što sam već rekao, koriste se prvenstveno za tsunamije i to je razlog zašto su gotovo sve duž obale. Građani znaju da trebaju bježati u brda kada se sirene oglase. Autoput do Lahaine ponovo je otvoren, a to je mali korak na putu ka oporavku. Ipak stari stanovnici koji su izgubili sve u požaru kažu da nikad neće moći obnoviti svoje živote.